kad bi se moglo otputovati, kad bi se moglo sjesti na konja i otići zauvijek, ili neku staru lađu prevariti da nas odvede iz grada. Prijatelj bi ostavio prijatelja, mati bi ostavila djecu. Kuće bi se raspukle od suza onih koji ostaju. Planine bi zazelenile od pjesme onih koji odlaze. Pa ne znam s kime bih htjela iščekati zoru. Sa onima koji plaču ili sa onima što pjevaju. Jer koji plaču polako će se utješiti, a koji pjevaju umorit će se pjesme. Ja nikada ne bih mogla otići na konju ni na lađi, jer su mi onako već daleko svi koje htjedoh zadržati blizu. Jer nemam od koga da bježim i zato jer se plašim povratka. Ali kad bi se moglo otići zauvijek i zaista otići s pjesmom, mislim da bih se rastajala dugo od mjesta na kojima sam plakala. I nikada ne bih zaboravila one koji su zbog mene bili bar malo radosni i praštali mi nasmiješeni.